Uče vrijedno i osječki studenti, ali ne samo osječki. Dakle, HALT Prize, velika globalno studentsko natjecanje, sutra ima hrvatski finale, a o tome govore Gordana Ćorić, mentorica timova za 2017. Dobro. Godinu i Luka Šipić, kampus direktor i student koji je bio i prošle godine na natjecanju. Da. Dobro jutro oboma. Da, dobro jutro. Što to je to HALT? Prosvijetite nas. Pa, HALT je zaista jedna sjajna priča, dakle veliko globalno natjecanje u kome se promiču ideje socijalnog poduzetništva. Dakle, pokušaj da napravite uspješni poduzetnički pothvat koji će uspješno riješiti neki društveni problem. Dakle, to nekad zvuči onima koji nisu upućeni malo čudno i malo drugačije nego inače, ali u svakom slučaju to je jedno osnaživanje studenata da razmišljaju globalno. Nisu studenti krivi za današnji problem, ono što se danas događa u svijetu, ali barem imaju priliku pokušati. Dobro, to dosta globalno izvuči što ste rekli, što to praktično znači. Da, to je zapravo najveće studentsko natjecanje u organizaciji. Vi ste iz Dalmacije, jel tako? Da, jesam. U organizaciji zapravo HALT Business School, koja je jedna od najvećih biznis škola na svijetu, i oni su 2009. pokrenuli HALT Prize Foundation sa ciljem koji je spomenula profesorica, znači cilj je studente, njihovu kreativnost i njihovo znanje koje su naučili na faksu, da to mogu iskoristiti stvarno u praksi. I zapravo cilj im je također omogućiti da se studenti sami pokrenu svoj posao, da se sami zaposle, ali da također pomažu, znači, taj nekakav socijalni impakt. Obično smo skloni reći, čovjek završi fakultet i onda ništa ne zna. Potpuno je teorija jedno, praksa drugo. Ovo je sjajna mogućnost da i tijekom studija već neke stvari spoznate na vrijeme. Zašto se ta nagrada zove studentski Nobel? Pa zato što jednostavno dosta je najsličnije, možemo reći, Nobelove, ali ti pobjednici koji osvoje, naravno, tu glavnu nagradu. Dobiju milijun dolara, da, za pokretanje svog projekta i jednostavno oni sa tim svojim projektom mogu mijenjati svijet. Znači, rješavaju se najveći globalni problemi. Ove godine su tema zapravo izbjeglice. Znači, svake godine postoji tema. Svake godine postoji druga tema, da. I ove godine su zapravo trenutno najveći globalni problem su te izbjeglice i migracije. Jednostavno, kroz ovaj način žele potaknuti studente da u neko kreativno rješenje kako, znači, taj problem u nekih narednih 5 do 6 godina, kako riješiti taj problem, kako vratiti dostojanstvo izbjeglicama, pokušati ih zaposliti, afirmirati ponovo. Luka, ovo vama nije prvi HALT, dakle, ne, HALT ne. Prize, koji vam je to po redu? Meni je ovo drugi, ja sam prošle godine bio sudionik, ali koja ove godine sam... Tema je bila prenapučenost, znači što se tiče slamova u Indiji, Africi, Brazilu, znači bio je cilj također rasteretiti malo te slamove. Drugim rečima, teme su globalne, ali sredstva koje dobije pobjednik uporabit će za otvaranje privatnog biznisa. Pa privatnog, u svakom slučaju nije to samo privatno. Mislim, ne znam kako možete otvoriti nešto protiv prenapučenosti, mislim da ne mrete. Ne, možete napraviti jedan model koji se lagano može preslikati u druge sredine, dakle to je, taj dio je zapravo bit. I znate, ono, čuli ste sigurno puno puta, ono, nije važan cilj nego to putovanje. Ovdje stvarno je to putovanje. Dakle, to prolaziti kroz ta natjecanja, kroz razradu svojih ideja, družit se, odnosno probati doći u kontakt sa ljudima koji zaista mogu pomoći u realizaciji tog projekta i oni koji pobjede na tim regionalnim natjecanjima u tih 5 regionalnih centara, onda dobiju priliku boraviti nekakvih mjesec, dva mjeseca u jednom akceleratoru u Bostonu, gdje uz pomoć vrhunskih konzultanata definitivno bruse svoju ideju i onda kada dođu tih 6 timova koji se natječu za tih milijun dolara, oni su zaista spremni. Svi su nabrijeni. Godine nacionalno finale, dakle Hrvatsko, kako će to izgledati? Koliko je timovi? Što ste vi s njima radili? Evo, to su timovi koji su prošli, dakle moram reći, ove godine smo imali puno lakši posao. Luka, njegovi kolege i ostali timovi koji su došli do regionalnih natjecanja u Dubaju, San Francisco, Londonu, su odradili sjajan posao, tako da zaista nismo imali puno posla oko reklamiranja, odnosno objašnjavanja što to HALT Prize je. Tako da smo evo dobili 10 timova i mogu reći bit će vrlo neizvjesno. Sjajni su prijedlozi, dobro su razrađeni. Zaista su ideje koje mogu u nekakvom kratkom periodu pomoći da se zaista tim izbjeglicama vrati dostojanstvo, da im se pomogne, da se osjećaju korisnim članovima društva, da zapravo sudjeluju u nekakvom tržištu rada i tako dalje. Moram reći, ovih godina, prijašnjih godina je zapravo bilo relativno teško uživjeti se u probleme jer su nama, Evropljanima, ipak malo
dalje. Ove godine je zaista problem došao u naše dvorište, tako da možda i zato je taj veliki interes, pa naši ovoga studenti znaju. Iz različitih su se učilišta u Hrvatskoj, fakulteta također ili ne, kako? Ne. Mi smo na veleučilištu VERN zapravo organizirali, zato je Luka Kampus direktor, odnosno neko ko se brine o tome. Mi naravno promoviramo i ostalim fakultetima i pozivamo i ostale studente i možemo na kraju zapravo im dati sugestiju ako ih zanima kako se uključiti. Kad kažemo regionalno, sutra je dakle hrvatski finale, a regija misli se na svjetske regije, pa onda gdje ste li bili? Ja sam bio u Dubaju. U trećem mjesecu zapravo pobjednik sam bira, znači to je ta, možemo reći, privilegija da pobjednik natjecanja u ovom slučaju u Hrvatskoj, znači na Vernu, sam bira gdje će ići. Znači, što se nudi? San Francisco, Boston, London, Šangaj i Dubaj. Zašto ste vi izabrali Dubaj prošle godine? Pa je to bio nekako atraktivan, da. Prva opcija je bio Dubaj, druga Šangaj, ali s obzirom mi nismo ušli direktno, znači moj tim, mi smo također imali na Vernu natjecanje, ali mi nismo bili prvi na Vernu, jer smo se prijavili direktno, znači postoji mogućnost da se prijavite direktno. Preskočili ste ove. Da, mi smo ušli u zapravo jedan bubanj sa 25.000 timova iz cijelog svijeta i tu smo uspjeli, znači uspjeli smo među 25.000 timova, naša ideja je prošla dalje, tako da... Sjajno. Dobro, ko je pobjedio prošle godine? Prošle godine je pobjedio u našoj regiji, dakle mi smo bili zajedno u Dubaju, pobjedio jedan sjajan tim iz Gane sa zaista nevjerojatnim rješenjem, to su nekakve transformacije razno raznih otpada i tako dalje, dakle zaista ima sjajnih ideja i ono što smo na licu mjesta vidjeli zapravo da ti projekti čak imaju šansu neposredno odmah dobiti investitora. Bio je jedan sjajan projekt kojeg su odmah makli iz konkurencije jer su odmah dobili investitora. Odmah su dobili investitora. Sutra je, dakle recite gdje i u koliko sati, jesu li svi dobrodošli? Dobrodošli, to je sutra u 4 sata, u 16 sati na veleučilištu VERN na drugom katu, dakle evo studenti kreću, imamo stvarno 10 sjajnih timova. Neka dođu i navijači. Neka dođu i svi zainteresirani da vide kako to doista izgleda, kako se može uključiti. I studenti, jer jednostavno od iduće godine postoje mogućnost da dignemo suradnju sa HALT-om na jednu veću razinu, tako da ćemo definitivno, bio bi cilj naravno da imamo što više timova, jer znamo da su naši studenti Hrvatska su dosta kreativni zapravo i pozivamo ih eto da dođu i naravno mogu se javiti, mogu doći lako do kontakta. Luka, Gordan, hvala vam lijepo, možemo samo reći.